Ovo je Nikolina i Nikolina je prekinula s dečkom, to je dečko je s njom prekinuo. Rekao je da mora raditi na sebi malo. Pa sad Nikolina ima malo razmišlja o svemu tome. Gledala. Imam klempave uši. Pogledaj, ovo bolje ogledalo. Ali imaš klempave uši da bolje možeš čuti. Dobro radite. Nikolina se nekako nije u 100% uvjerila u to. Imam velik nos. Joj, ali opet, gledaj, ovo moje bolje ogledalo. Ali imaš velik nos da možeš osjetiti mirise svih cvijeća na ovom svijetu. No, Nikolina također osjeti mirise graha. Pa se ipak dvoumi. Malo sam se ispuckala u toj riječi. Oj. Ali Nikolina, meni si takva baš taman. Ozbiljno? Si ti mene stvorio baš ovako kakva jesam? Pa da! I baš tako se i voli. I Nikolina je živjela sretno do kraja svog života. Da budu ono što jesu. Može ovdje. Napraviti simbole i onda stihove za svaki simbol. Je rođena u bolu ljubav je, ta tvoja ljubav Bože za mene. Svjetlo križa tvoga vidim sada ja, vidim cijeli niz križeva i zato križa rane neću ja, jer postat one nišće zlatnika, a svi tvoji Bože teški križevi, prvi znaci su pobjedi. Spašava čovjeka u svim situacijama. Sad, mi ćemo imati jedan krug uzročno-posljedičnih nekako veza. To će se skužiti, uglavnom skužiti. Ja sam inače narator. Tako da ja Narator. Danijel, ajde se malo pojačaj. A? Poglasni se malo. Ovdje, okej, ne bih se berat ja. Samo sekundu ću naći. Pomalo. Jednog dana Miro je išao na ispit. Išao je motorom. Što sjede na svoj motor, upali on svoj motor. Krene u ulicu. Ali stani na crvenom stani. Miro, molimo da Miro napravi još jedan krug jer je Miro prebrzo vozio. Miro, promašio si skretanje, moraš se vratiti. Lojze još jedno! Lojze, kaj? Lojzek! Da restartiramo ovu scenu i pravit ćemo se da se nije dogodilo. Miro kreće svojim motorom, a auto K Lara prelazi zebru. I potpuno bezbrižno Miro ide prema njoj i ne vidi ju. I ko će li ju Bog spasiti? I spašava! Dolaze Miro na ispit. Na jedan težak ispit za koji je molio pune 3 minute sinoć. Ali ko će li proći? I sad ulazi profesorica i daje test. Hoće li ga pogoditi pitanja? I neće! Ali što radi Bog? Bog mu šapće. Odgovor! Ali Miro ne čuje baš dobro. Bog mora malo glasnije šapnuti. Miro boli uho jer je Bog sad preglasno šapnuo, ali nema veze. Još jedan odgovor da prođe test.
I opet se, i Miro predaje test sasvim pouzdan. Profesorica uzima test da ih ispravi. A inače, profesorica nije bila na dobrom glasu i kod nje su učenici uvijek padali. Sad, čak njen posao ovisi o ovom ispitu, zato što se mnogi učenici žalili. I učiteljica i... Andrija. Drži. Radi na inteligenciju. Znači, naš zadatak je bio da izradimo plakat, tako je, zastavu. Znači koja predstavlja po nama najbitniju poruku za mlade ljude danas. I sve što vidite na ovoj zastavi su izljevi Duha Svetoga, kao na primjer ovo sunce, imenima naše grupe. Onda piše glavna poruka jer ja sam tvoj i ustočnik. To prikazuje ne samo rukopis svakog pojedinačnog člana naše grupe, već i to da volimo Božju pobjedu. Također ima Bog te vidi i ljubi. Ja, također ovdje je riba, ako neko nije primijetio. Također piše i nismo savršeni, ali za prave ljubitelji glazbe može se predstaviti ko mi nismo savršeni. Ja sam skužio tu poruku. Da, mislim, dobri smo, mislim nismo mi dobri, to je dobar Duh Sveti, tu ima i par ovih... A gdje je riba? Prstava. A, riba, evo ovdje. Da, to je to. Bilo su dobra pogleda. Ljudi, dobro. Naš zadatak bio je napraviti skicu susreta. Još malo glasnije. Skicu susreta kojim bismo mi prikazali svoju vjeru, put svoje vjere. Naravno, naslov vjera nam je u sredini i stavili smo tu sidro kao simbol vjere. Tu u točku gornjem imamo jedan aviončić. Taj aviončić simbolizira nas, a ove sitne crtice simboliziraju naš put. Taj naš put vrlo je vijugav i prolazi kroz razna stanja, te naravno različite dijelove te vjere. Eto. Dobro. Nije gotovo, nemojte se raditi. Mora Kasenka nešto reći. Ajde, vi ti prvo svoju temu. Znači, ovo su samo neki prijedlozi za teme koje možete kasnije ukrati u svoje susrete. Jedna od podtema je vjera je jednako povjerenje, zato što bez povjerenja u Boga naša vjera ne bi imala smisla, jer je svatko od nas kao lađa na vodi, a tu lađu naravno pokreće vjetar. Mi taj vjetar ne vidimo, no osjetimo ga i osjećamo da se zapravo pokrećemo negdje. Sljedeća je vjera i djela. Naravno, mi svojim djelima, dobrim djelima pokazujemo kakva je zapravo naša vjera. Naravno, vjera bez djela je kao djela bez djela. Imamo odgovor na našu. Vjera bratstva je osobna vjera, dakle svi smo mi bratstvo, a za zajedničku vjeru trebamo imati i svoju osobnu vjeru. Vjeruju ljubav, stavljali smo čitač, sada ostaje vjera, ufanje i ljubav, to troje, ali najveće je među njima i ljubav. Vjerujem kad ne vjerujem. Nekad imamo osjećaj da nekako nema Boga, da ga ne osjetimo u našim životima i da imamo jednu gluhoću na njegove riječi, ali i tad se trebamo odlučiti za njega i to je prava vjera, kad mi vjerujemo, a nemamo više zašto i vjerovati.
I eto, na kraju vjera katoličke crkve zapravo sve ono što mi vjerujemo i što smo naučili ne možemo bez naše crkve majke. I sad smo tu svašta napisali, ali eto, ja bih istaknula spasenje, zapravo vjerujemo u spasenje i zato prema tome ide ovaj naš aviončić, to jest prema raju.